tome se razmišljalo, dakle, u razdoblju moratorija donešena je odluka kako i građani, a i pravne osobe u ova dva dana mogu podizati novac kroz različite kanale Sberbanke do ukupnog iznosa od 7.280 kuna. Radi se o prosječnoj plaći koju izračunava Državni zavod za statistiku, konkretno za mjesec prosinac. To će biti moguće podići u nekoliko mogućih kanala koje Sberbanka ima. Dakle, radi se o 4.000 kuna koje je ukupno moguće podići kroz poslovnice banaka, 2.000 kuna koje se mogu podići kroz bankomate, podizanjem gotovog novca na bankomatima, i preostalih 1.280 kuna putem POS uređaja. Na dnevnoj osnovi 7.280 kuna, ponedjeljak i utorak. To predstavlja razdoblje moratorija. Nakon toga stvari će se normalizirati i do tada će biti poznata i konačna odluka jedinstvenog sanacijskog fonda. A šta je s kreditima? Ako recimo vam kredit dođe danas ili sutra? Dakle, to predstavlja razdoblje sada prestanka obveza za Sberbanku u razdoblju ponedjeljka i utorka. Srijeda. Do kraja tjedna, dakle već od srijede, će biti situacija stabilizirana na ovaj ili onaj način kako jedinstveni sanacijski odbor donese odluku, a koju ćemo mi kao nacionalno sanacijsko tijelo primjenjivati u Hrvatskoj. A može li neki štediša ove banke, zato je to recimo primjerice mrzi Putina, prestat plaćat kredit? Dakle, to je razdoblje koje traje dva dana. Ne govorim za dva dana. Nego moratorij na obveze u ponedjeljku i utorku. Dakle, nakon tog isteka tog razdoblja situacija se vraća pod kontrolu po pitanju svih potraživanja i obveza koje u ovom razdoblju postoje. Dakle, taj moratorij se ne može produžiti, znamo da će od srijede sve biti u redu sa sigurnošću. Od srijede će biti sve u redu, trebamo svi zajedno raditi na tome da umirimo hrvatsku javnost, jer ponedjeljak i utorak su razdoblje koje je jedinstveni sanacijski odbor uzeo sebi kao vrijeme u kojem će donijeti najviše prudentnu odluku koja će ići svima na korist.